Većina ljudi ovu biljku koristi samo nekoliko puta mjesečno, a da pritom ne zna koliko je zapravo cijenjena izvan kuhinje. Zanimljivo je da se njezini mirisni listovi već generacijama koriste na različite načine, a mnogi vrtlari ne bi mogli zamisliti svoj vrt bez nje. Riječ je o bosiljku. Bosiljak je poznat po svojoj svježoj i ugodnoj aromi koja ga je učinila jednom od najpopularnijih biljaka na svijetu. Mnogi ga uzgajaju u teglama, na balkonima ili u vrtovima, jer ga je jednostavno održavati, a njegovi listovi mogu se koristiti na brojne načine. Osim što daje poseban okus jelima, bosiljak se često spominje i kao biljka koja može pridonijeti ugodnijem osjećaju nakon obroka. Upravo zato ga mnogi vole dodavati svježeg u svakodnevnu prehranu. Njegovi listovi sadrže prirodne biljne spojeve zbog kojih je bosiljak već dugo prisutan u različitim tradicionalnim pripravcima. Zbog svog karakterističnog mirisa često se koristi i za osvježavanje prostora. Brojni vrtlari vole ga saditi uz drugo povrće, jer svojim mirisom obogaćuje vrt i stvara ugodnije okruženje tijekom cijele sezone. Bosiljak je također vrlo popularan tijekom toplih mjeseci, kada mnogi od njegovih listova pripremaju osvježavajuće napitke. Takvi napici posebno su omiljeni tijekom vrućih ljetnih dana. Prije nego vam pokažem recept, pretplatite se na naš kanal jer vam svakodnevno dajemo najbolje recepte. Ako želite isprobati nešto jednostavno, u vrč hladne vode dodajte nekoliko svježih listova bosiljka i nekoliko kriški limuna ili umjesto limuna samo limunov sok koji ću i ja sada dodati. Ostavite 20 minuta kako bi se oslobodila aroma, a zatim poslužite. Imate li i vi bosiljak u svom vrtu ili balkonu? Napišite nam u komentarima. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu.